Eurodesk je besplatni europski informacijski servis za mlade, a misija Eurodeska je podići svijest mladih o prilikama za mobilnost i ohrabriti ih da postanu aktivni građani. Eurodesk nudi besplatno savjetovanje i provjerene informacije o prilikama za volontiranje, putovanja, stažiranja, studiranje i razmjene, te o brojnim drugim prilikama koje nude europski programi Erasmus+, Europska snaga solidarnosti, ali i drugi međunarodni programi. Eurodesk multiplikatori su informativni centri i organizacije koje izravno rade s mladima, informiraju ih i savjetuju o mogućnostima za međunarodnu mobilnost. U Hrvatskoj PETES organizacija ima ulogu multiplikatora te surađuje s Agencijom za mobilnost i programe Europske unije koja je nadležna za Eurodesk. Kao Eurodesk koordinatori radimo oko 6 godina te smatramo bitno je biti dio Eurodeska koji nam omogućava da organiziramo razne aktivnosti za mlade putem kojih informiramo i motiviramo da iskoriste prilike koje su im dostupne. Brojni mladi još uvijek se nisu susreli s temama kao što su Erasmus+ i Europske snage solidarnosti. Ono što ih posebno motivira su primjeri dobre prakse i mogućnost da uživo popričaju s volonterima i osobama koje su zapravo te mogućnosti i koristile. Zovem se Vito Vidović, imam 21 godinu i živim u Krapini, te sam početkom 2020. godine sudjelovao u Erasmus Plus projektu u Barceloni. Projekt je bio baziran na tome da mi kao učenici škole za umjetnost, dizajn i grafiku i odjeću u Zaboku u smjeru web dizajna imamo stručnu praksu od 2 tjedna. Mi smo u tih 2 tjedna radili po različitim firmama u Barceloni i tako smo zapravo stekli iskustvo koje nam je pomoglo u našem obrazovanju. U ta 2 tjedna smo bili podijeljeni u timove po 2 učenika i u različitim firmama u kojima smo radili smo zapravo mogli vidjeti kako to sve funkcionira, te kako bi izgledao naš budući posao, te smo mogli steći nove kompetencije i naučiti nešto o timskom radu. Erasmus Plus projekt, nebitno da li se radi o stručnoj praksi ili o razmjeni, definitivno bi preporučio svakome kome se ukaže mogućnost, bio to ili učenik srednje škole ili student na nekom fakultetu. Ja sam Karlo Pasariček, imam 25 godina, dolazim iz Pregrade, a od mogućnosti od Erasmus projekta sam koristio kao 2 mogućnost, gdje smo išli u Portimao u Portugal i gdje smo raspravljali o radu i dobrim mjerama, praksama rada savjeta mladih. Moje iskustvo je bilo super, bilo je jako interaktivno, upoznali smo ljude iz Slovenije, Belgije, Italije, upoznali sam i ljudi iz naše države koje prije nisam poznavao. Međusobno smo razmijenili dobre prakse, način na koji u stvari želimo uključiti mlade i druge osobe u sudjelovanje u zajednici. Trajalo je 5 dana i iznenadilo me koliko stvari je zamorno započeti savjet mladih. Prolazili smo korake koje uopće moramo proći kako bi osnovali savjet mladih i ispostavilo se da je to puno teže nego što bi čovjek mislio. Sve u svemu to je stavilo dobro iskustvo na mene, malo sam vježbao engleski jezik, vježbao sam interakciju s ljudima, ali također dolaženje do kompromisa jer smo bili dosta mladih s različitih socioekonomskih stajališta, mišljenja i trebalo je znači doći do zajedničkih zaključaka koje ideje želimo provesti i kako bi se one trebali u stvari provesti. Ja bih preporučio svakoj mladoj osobi da iskoristi mogućnost Erasmusa, što se putuje, troškovi su pokriveni, mogu upoznati divne ljude, razmijeniti dobre prakse i jednostavno malo vidjeti svijeta i proširiti svoje horizonte. Moje ime je Marija, imam 24 godine, dolazim iz Zaboka i prije nekoliko godina koristila sam mogućnost Europskih snaga solidarnosti i bila sam u Italiji 10 mjeseci kao međunarodna volonterka. Tijekom 10 mjeseci koje sam provela u Italiji stekla sam mnoga razna iskustva, upoznala sam divne ljude i zajedno smo radili, bili smo jako kreativni, učili smo zajedno talijanski. Svima koji još nisu dovoljno hrabri da se priključe na programe Erasmus Plusa i Europskih snaga solidarnosti, toplo savjetujem da se priključe i bilo kojem od programa i steknu nova iskustva, nove vještine, upoznaju nove ljude
bit će vam jako zabavno i jako veselo. Za sudjelovanje na Europskim snagama solidarnosti moraš se prijaviti na Europski portal za mlade i tamo pronaći organizaciju u kojoj ćeš otići volontirati. A ako ti nije nešto jasno oko koraka prijave, slobodno se javi u najbližu lokalnu udrugu koja se bavi sa mladima. Svi treninzi i informacije koje su nam kao multiplikatorima dostupne unapređuju naš svakodnevni rad. Posao Eurodesk koordinatora volim jer mi omogućava kreativnost kod pripremanja aktivnosti za mlade te imam priliku direktno raditi s mladima. Smatram da je komunikacija ključna prilikom rada s mladima te na taj način najbolje dolazimo do informacijama koja vrsta aktivnosti im je zanimljiva, što im je potrebno, a osim navedenoga imala sam i priliku sudjelovati na nekoliko treninga koje je organizirao Eurodesk na kojima sam imala priliku upoznati druge multiplikatore te čuti njihova iskustva i primjere dobre prakse.